Evo, znači, nakon što je odlukom Gradskog vijeća grada Đakova upravljanje i održavanje nad gradskim bazenima ovdje u Đakovu dodijeljeno tvrtki Univerzal, budući da Đakovački vodovod koji do sada obavljao uslugu održavanja te vođenja i upravljanja gradskim bazenom nije više imao zakonske mogućnosti za upravljanje nad bazenom. Tvrtka Univerzal je napravila snažan iskorak i uložila znatan iznos sredstava zajedno sa gradom Đakovom ovdje u Đakovačko kupalište. Vidite i sami, iza nas je novo obnovljeni, adaptirani mali dječji bazen sa gljivom, sa toboganom, hidromasažni bazen, uvedeno je noćno kupanje, nova LED rasvjeta, uvedena je i novo ozvučenje na gradski bazen, a samim time i opločeno oko 1000 kvadrata površine oko malog bazena zajedno sa pripadajućom kanalizacijom, odvodnjom te rubnjacima. Također, znatan iznos sredstava je uložen i u samu strojarnicu, u kvalitetu, u čistoću vode, gdje je uloženo u sustav automatskog doziranja klora, te takav sustav omogućuje najkvalitetniju i najčišću vodu ovdje na Đakovačkom kupalištu. Naravno da smo u svemu tome vodili brigu i o sadržajima na Đakovačkom bazenu i jedan od sadržaja je bio i ispunjeno obećanje, a to je noćno kupanje, gdje vikendom imamo noćno kupanje jedini u Slavoniji na otvorenim bazenima do 23 sata. Sve to nije promijenilo cijenu ulaznice, sva ta ulaganja su ostavile cijenu ulaznice takva da ona uistinu ima socijalnu kategoriju osjetljivosti i gdje je ona godišnja cijena ulaznice za samo 100 kuna za sve kupače, za sve posjetitelje bazena, dok je dnevna cijena ulaznice svega 7 kuna. Vodeći brigu i o ostalim sadržajima na Đakovačkom bazenu, ono što smo obećali na početku kupališne sezone sada se polako realizira i ostvaruje, a to je 22.8. kada će biti nakon 15 godina neodržavanja prvi puta održan izbor za mis i mistera Đakovštine ovdje na Đakovačkom kupalištu. Posebnost samog tog događaja je što će biti pozornica na vodi i ovog puta pozivamo sve natjecateljice i natjecatelje da se prijave ovdje na izbor za mis koje u suradnju sa đakovačkim fotografom gospodinom Zlatkom Mesićem se organizira ovdje na Đakovačkom bazenu. Moram istaknuti da će i fond nagrada uistinu biti primamljiv za sve sudionike, a da će glavna nagrada biti automobil na korištenje godinu dana, čime ćemo i sam izbor za mis i mistera podići na znatno višu razinu. Samim nastupom Lane Jurčević, njezine plesne skupine te pratećeg benda uz nastup Đakovčanki i ostalih đakovačkih bendova, nadamo se da ćemo ovaj nivo kulturnog, zabavnog događaja na Đakovačkom bazenu, na Đakovačkom ljetu upotpuniti u cijelosti, te na taj način pružiti i gradu Đakovu produženo ljetno kupanje, ali pružiti i znatne sadržaje koji će pridonijeti i obogatiti i turističku kulturnu ponudu grada Đakova. O samom provedbi izbora za mis i mistera Đakovštine će vam nešto više reći gospodin Zlatko Mesić, koji je i sam voditelj ovog događaja, a spomenut ću da je zadnji izbor za mis Đakova i Đakovštine održan 2001. godine, također u organizaciji gospodina Mesića. Evo, nakon skoro 15 godina u Đakovu se ponovno organizira izbor za mis i mistera Đakovštine. Izuzetno atraktivna i zanimljiva manifestacija koja je do sada okupila velik broj sudionika, kako natjecatelja, tako isto i publike koja je bila oduševljena s pristupom i organizacijom koja je do sada bila napravljena. Do sada već imamo jedno 10-ak prijavljenih djevojaka i dečki, međutim ja bih ovim putem pozvao i ostale zgodne djevojke i dečke iz cijele Slavonije da se prijave na izbor za mis i mistera Đakovštine, zato što je to izuzetno atraktivna manifestacija na vrlo visokom nivou, koja, evo, nakon 15 godina opet dobiva svoju težinu i svoj puni sjaj.
Na našem izboru, znači 22.8. potvrđen je nastup Lane Jurčević, a međutim, znači naše najzgodnije i najljepše pjevačice na estradi, a do sada znači smo u pregovorima isto sa našom najpopularnijom mladom nadom hrvatske estrade, Ivon Čurić, i očekujemo uskoro vjerojatno i njen pristanak, ali evo, znači vremensko je samo pitanje kad ćemo uspjeti obaviti te pregovore. Na izboru za mis, znači, bit će razne modne revije, kako za djevojke, tako i za dečke. Vrlo atraktivan program, čak planiramo napraviti i bal na vodi, nešto tipa Esther Williams, pošto se na bazenu održava znači, natjecanje, tako da bi Đakovo, Slavonija, čak i cijela Hrvatska znači, uživala u jednom potpunom spektaklu, kako scensko glazbenom, tako ujedno i, znači, i u ljepoti djevojaka i dečka. Naš grad Đakovo je izuzetno ponosan, mislim, na tu manifestaciju i drago mi je što je Univerzal Đakova i gospodin Solar su stali uz tu manifestaciju i jednostavno je potaknuli to da opet napravi nakon 15 godina. Dobivaju li pobjednici nekakvu dodatnu ulaznicu u izbor za Miss Hrvatske? Pa do sada su naše djevojke sudjelovale, znači misice sudjelovale su na raznim natjecanjima, od Miss Radija, Miss Hrvatske, Miss Slavonije i Baranje, gdje su dolazile skoro do samih finala, u stvari bile su i finali Miss Hrvatske i Miss Radija, znači na nivou Hrvatske, a za sada ćemo stupiti dalje u kontakte sa znači, državnim organizatorima Miss Hrvatske, Miss Universe i tako dalje, gdje bi naše djevojke ili dečki se natjecali u finalu. Htio bih samo napomenuti recimo da smo do sada napravili 2 izbora za mistera Đakoštine, što koliko je meni poznato u Slavoniji niko do sada nije napravio. Svi misle da je puno teže djevojkama se prijaviti za izbor za mis, međutim dečki su malo stidljiviji pa je tu malo veći problem kod njih, ali evo, uspjeli smo 2 puta, evo idemo na 3. put gdje smo se natjecali prilike jedno 15 djevojaka i 15 dečki. Gdje se mogu prijaviti? Pa prijave se mogu izvršiti do 15.8., znači do velike 8. Mogu se prijaviti prijave u fotomaila ili na mail mail.zlatko@gmail.com ili na broj telefona 098 343 278. I ovog puta i pozivamo sve posjetitelje Đakovačkog bazena, sve Đakovčanke, Đakovčane i sve one koji rado ovdje dolaze na Đakovački bazen da dođu na cjelodnevno druženje, na cjelodnevni program 22.8. jer će biti organizirane i za njih igre na vodi gdje će za one najbolje natjecatelje na vodi u vodenim sportskim igrama biti također dodijeljene bogate nagrade. Ovime možemo jasno reći da je ulaganje u Đakovački bazen se u kompletnosti isplatilo, da je broj posjetitelja u prvih mjesec dana koliko je otvoren Đakovački bazen dosegao brojku od 12.000 posjetitelja, što s obzirom na prošlogodišnje rezultate znači da se broj posjetitelja utrostručio. Isto tako se i utrostručio i prihod od samog gradskog bazena jer je i na sam ulaz uvedena fiskalizacija gdje svaki posjetitelj dobiva fiskaliziranu ulaznicu, onaj koji ju ne dobije nije dužan platiti ulaz na gradski bazen. Ovo treba biti motiv i poticaj za sva daljnja ulaganja koja ćemo nastaviti u drugoj fazi obnove Đakovačkog bazena, gdje odmah po završetku kupališne sezone krećemo i drugu fazu obnove i restrukturiranja i same adaptacije kompletnog Đakovačkog bazena.